Zastupnici u Saboru u podne će glasati o povjerenju glavnoj državnoj odvjetnici, o novom sastavu povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, ali i o trećem prijedlogu zakona o obnovi nakon potresa. Prije tog glasanja u studiju nam je stigla zastupnica Radničke fronte Katarina Peović. Dobrodošla. Dobar dan. Zanimljiv dan u svakom slučaju u Saboru. Što očekujete kad je riječ o izboru nove čelnice povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa? Mogli smo čuti zapravo da vladajuća većina želi na tom mjestu vidjeti Aleksandru Jozić i Leković, ali navodno HSLS je za Natašu Novaković. Glasanje je tajno. Očekujete li tu moguće iznenađenje? Pa vidjet ćemo, možda sada evo dolaskom predizborlja, kako bi se to vrijeme trebalo zvati, a HSLS odlučio malo skupljati glasove jer sigurno je nepopularno da drže vladajućima tu većinu, pa onda se odlučuju za te male poteze koji ih distanciraju od vladajućih. Baš tipična politička igra i politikanska, čak bi rekla, a ništa bitno se nažalost za ono radni narod i tu društvenu većinu neće promijeniti niti nakon ovog glasanja. Za koga ste vi? Jeste da je glasanje tajno, ali... A čujte, mislim, prije svega treba reći da je to povjerenstvo izgubilo neke poluge koje bi tom povjerenstvu dalo stvarno mogućnost da sprječava sukob interesa. Mislim, ja mislim da je HDZ sukob interesa. Kako bi vam rekla? Stvari su takve da mi cijelo vrijeme reagiramo na neke pojedinačne koruptivne skandale koji nas u potpunosti zainteresiraju i medije i nas kao političare, većinu, jel? A ne vidimo da je sistemska korupcija ta koja nas uništava. Mi danas govorimo o nekakvim mogućnostima da se izvučemo iz ovog začelja Europe po nekim napucima Svjetske banke koji su zanimljivi, ali su isto tako upitni, koji kažu, ne znam, mi bi trebali sad povećati svoju produktivnost, proizvodnost, trebali bi se maknuti sa tog začelja na način da postanemo konkurentni, ali mi smo zapravo došli na to začelje Europe tako da smo se našli u odnosu prema tim konkurentima i zadržali se i sve vlade do sada odlučila ćemo ostati na začelju Europe. Sad, kakve to veze ima s korupcijom? Mi kasnije i mnogi političari u oporbi govore samo mi trebamo riješiti tu korupciju i nama će i gospodarski i privredno biti bolje. Nažalost, neće. Nažalost, neće. Znači, mi ovdje uglavnom pratimo nekakve sukobe dviju frakcija kapitala. To je najlakše stvarno tako reći, a ništa substancijalno nećemo riješiti. Hoće se izabrati ova ili ona čelnica povjerenstva. Mi zapravo imamo sistemski kriminal i korupciju. Što to znači? To znači da naša privreda već desetljećima nije usmjerena proizvodnji za potrebe, proizvodnji koja osigurava dobar život u Hrvatskoj. Zato sam i u ovom intermecu s vama razgovarala o ovom predlogu koji ćemo danas imati, koji nije tako u fokusu, jel, ove velike teme su se navele, državno odvjetništvo, sukob interesa i tako dalje, a niko ne govori recimo o predlogu koji će dignuti taj imovinski cenzus, prihodovni cenzus, pa će sad HDZ malo podijeliti, jel, uglavnom umirovljenicima i siromašnima to dopunsko zdravstveno osiguranje, i tu će vam HDZ uvjeriti tu neku obespravljenu većinu da ipak oni rade nešto dobro. Neće vam s ovim temama. Mali čovjek, penzioner, siromašni... Mislite da obične ljude ne zanima tko će biti u povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa ili hoće li glavna državna odvjetnica dobiti povjerenje Sabora? Znate zašto to malog čovjeka ne zanima? Zato što on ne vidi gdje je njemu korist iz toga svega. On ima malu plaću, ima malu mirovinu, jedva spajaju kraj s krajem ljudi i onda kažu šta mene briga zapravo ko će biti predsjednica povjerenstva, ko će biti državna odvjetnica. Ništa se za njih bitno ne dešava. Ali to su dva tijela koja su ključna za neku borbu protiv korupcije. E pa to je zato što i mediji i dobar dio opozicije promiče tu problematičnu za nas tezu da se rješavanjem korupcije rješava loš život u Hrvatskoj. Mali čovjek, dobro, intuitivno i mislim... Mislite vjerojatno da je bitno riješiti problem korupcije? Sad ću vam reći zašto. Naravno da je bitno riješiti korupciju, to će vam i mali čovjek svaki reći, treba riješiti korupciju, pa jasno je da oni to jedni drugima sebi namještaju te natječaje svojim poznanicima i da je to već tako desetljećima. Ali isto tako mali čovjek razumije, i to je točno, da nećemo mi rješavanjem korupcije sve riješiti. Prvo i osnovno, ta korupcija se ne rješava, nego stalno imamo nove korupcijske skandale, a drugo, čak i da riješimo, znači ne postoji ni jedna zemlja u svijetu, niti u Europi, koja rješavanje korupcije
obogatila se, prosperirala ekonomski. Italija je najbolji primjer. Znači u Italiji kad je, su bili najveći korupcijski skandali, pa i pokušaj rješavanja tih skandala, manipulite takozvani, Italija je bila među 7 najbogatijih svjetskih država. Nakon ulaska u euro, od 2000. Italija potpuno stagnira i to nema veze s korupcijom. Kina, koja je po indeksu percepcije korupcije daleko ispred Hrvatske, jedna od najbogatijih zemalja i tako dalje. Mislim, stvar je u tome da, ok, korupcija je stvarno ogroman problem, s tim se svi slažemo, ali oni političari koji tvrde mi samo trebamo riješiti korupciju i sve će se riješiti, nas samo korupcija zapravo koči da napredujemo, ne govore istinu. Stvari su duboke. Dobro, je li to onda evo ono što i Plenković govori da su to ne teme, što je po vama važna pa, tema, naravno da ne materijalni može. Položaj građana ne ili što? Ne može političar uopće određivati koja je tema. Znači, stvarno mediji određuju šta je tema, građani određuju što je tema, ali mislim da bi možda i stanovništvo Hrvatske odabralo ipak koje materijalne teme, socijalne teme, pitanje socijalnih transfera. Evo kažem, danas imamo jednu temu socijalnog transfera u Saboru, ali imamo i sve te koruptivne skandale i sad će ova opozicija cijela vikat ne sad drži lopova. Mislim, apsolutno, ono, Zlata Hrvoj Šipek je lagala, nemamo šta o tome reći, to je sve ono, simptom, rekla bi, to je simptom dubljeg problema, apsolutno, ali niko neće ništa reći, evo ja ću možda ako budem dobila priliku govoriti o tome kako HDZ dobiva glasove na temelju toga da ćemo se mi svi tamo isposvađati oko tih koruptivnih skandala. Naravno, ne koristi ni to kada ta nekad opozicija dođe na vlast pa ispadne da i oni imaju koruptivne skandale, ljudima se čini onda svi su isti, nema tu nikakve razlike, ali danas neće niko pričati o tom načinu na koji HDZ dobiva bodove kod tih malih ljudi, a to je da se digne taj bijedni cenzus, znači za dopunsko zdravstveno osiguranje, prijedlog Silvana Hrelje koji je prešao u međuvladajuću da bi njegovi prijedlozi prošli, za samo bijednih 33 eura, pa će onda, kako ste i sami rekli, naše mame, bake, tete, naši djedovi imati možda 3 eura veću mirovinu, pa neće ući u taj cenzus i time se zapravo kupuju glasovi. Nema nikakve sustavne, znači socijalne politike. Dobro, što politike bi trebali raditi ako to jesu neke ipak mjere za poboljšanje statusa umirovljenika, pa i uključujući povećanje mirovina od 3%, ovih obiteljskih za 10%. Mislim, koliko god da sitno bilo, svakom umirovljeniku dobro dođe. E, pa to je taj način na koji razmišljaju većina, a problem je puno lakše rješiv i puno sustavnije moguće riješiti, a to smo upozoravali u Saboru i Radnička fronta uputila, znači, zahtjev vrlo razuman, znači, na vladu, da bismo mi uopće govorili o tome. Ko ima prihodovni cenzus koji zaslužuje nekakav socijalni transfer, a ko nema, da ne govorimo da bi trebali računati imovinski cenzus, što bi Porezna uprava itekako mogla, znači, nama dati uvid u takvo stanje, znači ko je siromašan uistinu, ko nije i ko je zaslužio nekakav tip socijalnog transfera, mi bismo za početak trebali imati izračun te kako zvane potrošačke košarice, odnosno od osnovnih troškova života. I fascinantno je stvarno da ne samo da mi to nemamo i da je vlada odbila taj naš zahtjev da izračunamo koji su to troškovi, znači koji su temeljni troškovi, iznad čega, znači ako čovjek nema te osigurana ta sredstva, mora primati nekakav tip socijalnog transfera, nego nam je vlada odgovorila to je zadaća sindikata. Pazite, njima je to zadaća sindikata. Računati potrošačku košaricu. Tako, kaže, to uopće nije naša zadaća. Pa dobro, mogu uzeti podatke od sindikata, pa bilo bi jako dobro, da. Iako kažem, sindikati su to izračunali i to sa nepotpunim podacima u sve moguće, znači, ono, sve moguće prepreke koje su imali na putu da računaju nešto što nije zapravo njihova zadaća, nego stvarno zadaća vratile, ali to nam zapravo govori o tome koliko je vlada sasvim otvoreno koruptivna i koliko je ona zapravo klijentelistička. Jer ona nama otvoreno govori da njezina zadaća nije da ona štiti ljude koji rade i koji žive od svog rada. Njezina zadaća je da štiti one koji ne žive od svojeg rada. Znači, elite kojima su oni tamo došli na vlast da ih servisiraju. I nama to oni otvoreno govore, pa ne moramo mi Hrvoj Šipek uhvatiti u laži da bi mi shvatili da je HDZ kao institucije koje on podržava jedna mašinerija za proizvodnju dobrobiti jednoj male grupici ljudi. Treća verzija zakona obnovi je danas na glasanju. Hoćete li to podržati? Što mislite o ovom izmijenjenom prijedlogu zakona? A čujte, nakon 3 godine od potresa
ja sam to rekla u Saboru, mi možda bi trebali biti krajnje neafirmativni i zaključiti da je obnova već završila, ali to je ona duhovna obnova. Obnova koju su većina, znači HDZ-ovih vlada, ali sve vlade do sada provele, i to se opet, znači, dotiče onog što sam i prije govorila, nažalost, znači Sisak i Petrinja su devastirani puno prije potresa. Ovo sad što mi, čemu mi svjedočimo, a to je evidentno nepostojanje nikakve volje da se taj kraj revitalizira i da ga se zapravo obnovi po svim mogućim osnovama, ne samo da se izgrade stambeni prostori, nego i privredno. Ja mislim da stavlja točku na i na nešto što je, nažalost, ja bih rekla, odluka ove vlade, a to je odustajanje od Banije kao prostora koji je potpuno spaljena zemlja i koji zapravo ovoj vladi ne treba. Ono što su mogli tamo obnavljati, ono što je mogao biti privredni temelj privrednog razvoja te tog kraja, kao što je recimo rafinerija Sisak, su već uništili. I to je njima gotova priča. I ono što sad rade je samo, znači, povećavanje pritiska na taj narod koji tamo živi da odustane. Da odustane i da prihvati činjenicu da je duhovna obnova već završila i da se nema zapravo što obnavljati i da je naše mjesto na začelju Europe nešto što je ova vlada odlučila, i onda imate dva izbora. Ili ćete otići van ili ćete tu životariti. Ali nema trećeg puta, a taj bi bio, da, mi ćemo obnoviti Baniju i stvarno ćemo... Ne mislite da će treći zakon ubrzati obnovu? Čini se da je cilj HDZ-u to potaknuti prije izbora, da im to ne ostane. Ma, naravno, kao da. Nekakav minus. Dakle, pa što mislite o ovom prijedlogu zakona? Hoćete ga podržati? 100% će se ubrzati neki procesi, ali je zapravo komično da se ti procesi ubrzavaju na prijedlozima koji su postojali prije, i sasvim je jasno se šalje impuls i poruka da se obnova može odraditi, ali samo onda kad to HDZ-u odgovara. A to je predizborno vrijeme. Žrtvovalo se ljude, žrtvovalo se jedan cijeli kraj, zato što se htjelo čekati predizborno vrijeme kad će se možda tu i tamo nešto i desiti. Hoćete podržati zakon? Ja sam krajnje neafirmativna prema tom zakonu, znači, i još nešto. Ćemo se u klubu dogovoriti što ćemo danas napraviti, ali ne želim davati legitimaciju ovoj vladi, i tako imaju dovoljno ručica koje će im podržati taj zakon, ali ne želim davati legitimaciju na kojoj oni dobivaju izbore, što od klijentelističkih skupina koji ih podržavaju, ali ipak ima i nešto ljudi koji naivno dignu svoju ruku, odnosno daju glas HDZ-u, misleći ovi su loši, a oni koji dolaze bit će još gori. Evo, dosta ste govorili o materijalnom položaju građana. Danas bismo trebali dobiti tu aplikaciju Bijelu listu za usporedbu cijena u tri trgovačka lanca, 8 njih je odbilo ministra. Mislite li da će to nešto pomoći? Kako gledate na ovo divljanje cijena? Povezujete li to s uvođenjem eura, s nekim nepoštenom poslovnom praksom, ili je jednostavno to rezultat inflacije? Pa pogledajte, u svim, znači, političkim pitanjima koje ste sad izabrali, zapravo možete vidjeti isti obrazac. Nešto se napravi, ali se napravi mjesecima, nekad i godinama prekasno. I zapravo je posljedica toga da je učinak nikakav, a vlada je oprala ruke, mi smo nešto napravili. Jel? Ono što je trebalo napraviti je trebalo napraviti puno prije. Imamo slovenski primjer kojeg nismo naravno slijedili, iako su postojala upozorenja da je trebamo slijediti, da ne govorimo da se uopće nije trebalo ulaziti u eurozonu u ovoj situaciji ogromne inflacije, gdje mi nismo zadovoljili mastriške kriterije i gdje apsolutno niti jedna zemlja u Europi ne bi ovakav potez napravila, i zemlje kao što su Češka, kao što je Poljska, jako dobro razumiju što znači vlastita valuta. Grčki primjer nam je pokazao što znači vlastita valuta u teškoj krizi. A mi nismo ni koristili te mehanizme dok smo imali kunu. Apsolutno, da. Mi smo tako bili da, visoko, što se zapravo promijenilo? Ništa se bitno... Mislim, neke stvari promijenit će se utoliko što smo mi oduzeli sebi zadnju polugu mogućeg prevrata. Jel? Znači, neke progresivne vlade koja će štititi vlastitu valutu, koristiti mehanizme ciljene devalvacije valute, koja bi možda onda poboljšala naš izvod, pojačala status radništva i tako dalje. Ali kao što ste rekli, mi to nismo ni do sada koristili, i utoliko stvarno
Mi smo podržali čak i neke poteze desnih strana, kao smo upozoravali. Mislim, naša kuna je visoko eurozirana i mi smo svoje poluge stvarno već davno predali, nažalost. Ali u ovoj situaciji visoke inflacije, to je bio stvarno korak koji se nikako nije smio napraviti. A što se tiče samih, znači, konverzije eura i zapravo dizanja cijena, to je, nažalost, bojim se, jedan mali detalj u cijeloj slici koja će biti izuzetno negativna buktanjem, znači, ove krize i recesije u koju po nekim najavama zapravo tek ulazimo. Pratite vjerojatno sudbinu osmero Hrvata uhićenih u Zambiji. Jučer je premijer Plenković na sjednici vlade pozvao građane da se odupru manipulacijama i upozorio na problem djece koja trpe uvrede koja su već posvojena iz Konga i Afrike. Kako gledate na sve što se događa u javnom prostoru oko tog slučaja? Ma da, mislim da je i Andrej Plenković izrekao nešto što je čovječno, je simptom za alarm ili možda ono požar u ovoj zgradi naše Republike Hrvatske, ali činjenica da je toliko neljudskih a stvarno dehumaniziranih političkih stavova izašlo i u javnom prostoru stvarno diže taj alarm crveni, ali je činjenica da je HDZ itekako pomogao, kao i dobar dio desnice, pomogao toj retradicionalizaciji društva, povratku patrijarhata, klerikalizaciji društva, gdje se zapravo vraćamo u 19. stoljeće i prava i seksualnih manjina, pa i prava žena su zapravo na udaru. To, nažalost, ide sa ekonomskom deprivacijom većine, jer se ovakvi svjetonazorske borbe... Gdje tu vidite odgovornost HDZ-a? Jer ovdje su nekako istaknuli se ljudi koji nisu u HDZ-u, poput Ivana Pernara, bivšeg saborskog zastupnika, ili Vesne Vučemilović, saborske zastupnice suverenista, koja traži da se provjeri položaj do sad usvojene djece i slično. Pa čujte, HDZ je dobar dio naše 30-godišnje prošlosti bio na vlasti, tako da možemo uzeti kao relevantnu činjenicu ili nekakav stav da je HDZ kao jedna rigidna desnica koja se prilagođava europskim trendovima kada je to potrebno, stvarno sudjelovala u ovom svemu što sam nabrojala, a prije svega, znači, HDZ nije stao na stranu obrane ženskog prava za pobačaj. Imamo 60% ginekologa u Hrvatskoj koji odbijaju obavljati pobačaj. Nije stao uz antifašističke udruge, znači da rigidno odredi se, znači da se decidirano odredi prema pozdravu za dom spremni i tako dalje. Znači, sve te regresivne pojave stvarno ne možemo odvojiti od HDZ-a, ali zašto to oni nisu napravili? Ne zato što oni imaju zapravo neki svjetonazor ili na toj klackalici se mijenjaju kako dođe koji premijer, pa onda nam, ne znam, i Sanader je izgledao kao nekakav europski diplomata. Andrej Plenković kad ode u Europu voli ostavljati taj dojam, kad dođe u Sabor ima sasvim drugu retoriku, nego je stvar u tome da desnici kao što je HDZ itekako odgovaraju ti svjetonazorski ratovi. Znači, svjetonazorski ratovi su kulisa iza koje se zbiva ekonomska deprivacija većine. Primjer pobačaja vam je izvestan, stvarno. Pobačaj nije u Hrvatskoj zabranjen, ali 60% ginekologa nema priziv savjesti zato što su duboko religiozni. I mi to svi razumijemo i znamo. Znači, do toga dolazi uz spregu rigidne desnice i te ekonomski liberalne Hrvatske, koja ruku te rigidne desnice svaki put uzima kad je odgovara, se razumijemo. Tako da je samim liječnicima na terenu, kojih je 60% prigovarača savjesti, zapravo pragmatično da kažu: ja sam prigovarač savjesti, imaš jedan zahvat manje mogućnosti za pogrešku, možeš se riješiti dijela posla koji ti i tako i onako, znači u ovim uvjetima, apsolutno gotovo ratnog stanja u našem zdravstvenom sustavu, stvarno jednom liječniku ne trebaju. Tako da moram reći da taj svjetonazor ne dolazi
imali ste stvarno dobrih primjera i studija baš vaše struke novinara koji su upozoravali kako je Poljska doživjela tu retradicionalizaciju, gdje su neki ljudi koji su dojučer bili liberali i liberalnog svjetonazora u samo par godina postali rigidni desničari koji zabranjuju pobačaj. Kako komentirate, to su sad neke druge svjetonazorske teme, ali konkretno ovaj slučaj gdje se bivši saborski zastupnik Ivan Pernar sad zapravo nudi, najavljuje da će otići u Zambiju svjedočiti protiv ovih uhićenih hrvatskih državljana. Dakle, gdje dio medija i političara apsolutno ne poštuje neku presumpciju nevinosti. Pa dobro, Ivan Pernar je korisna budala desnice u ovom trenutku i ponovit ću ono što rekao moj kolega Krešo Beljak, mislim, Pernaru puko si, mislim, stvarno, to je, kako bi rekla, ne znam šta drugo reći, osim da je čovjek pogubio sve kompase i da uopće ne razumije šta bi značilo ljudska prava štititi, jel? Mislim, naravno da mi moramo i upozoriti na to da je da se mora paziti na to kad se usvajaju djece iz zemlje koja nema potpisan međunarodni ugovor, jel, o posvajanju djece. Treba biti oprezan, treba vidjeti što se zapravo u tom procesu zbiva i da li mi možemo biti odgovorni što se zbiva u tom procesu. Ali ovdje nije stvarno riječ o tome. Ovdje je riječ o teškoj zapravo homofobiji koja je usmjerena na transrodne osobe, koja je zapravo se širi kapilarno po cijelom društvu, ne samo preko Pernarovog primjera, nego i imali smo, znači, i ove klečavce na trgu koji pozivaju na čedno oblačenje, na nekakvu ulogu tradicionalne žene i tradicionalnog muškarca, gdje se nikako ne smije dešavati bilo kakve transrodne devijacije po njima. Da ne kažemo, imali smo u Saboru tu nesretnu tribinu gdje se došlo već sa presumpcijom da su transrodne osobe bolesne osobe. Znači, kapilarno se širi jedna transfobija koja je podržana od institucije. Da, gdje su djeca zapravo tu posve zaboravljena. Na kraju vas želim pitati, prošlog mjeseca ste podržali radnike Čistoće u onom njihovom nenajavljenom štrajku, prosvjedu, što li je bilo, kritizirali ste zagrebačku vlast da je samo nominalno lijeva, da ne brine o radnicima. Kako gledate ipak na ovaj dogovor i pregovore koji traju? Pa ja sam stvarno i Možemo i zagrebačku vlast podržavala u nizu situacija i nemam stvarno za cilj skupljati neke političke bodove na njihovim greškama, ali stvarno ja nisam samo podržala ovaj prosvjed i štrajk radnika Čistoće, već i njihov prosvjed u prosincu prošle godine, gdje su oni upozoravali da se zapravo ne poštuje kolektivni ugovor. I gradonačelnik nije govorio istinu kada je rekao mi poštujemo kolektivni ugovor, jer je njihovim kolektivnim ugovorom se obvezao, znači još prije 3 godine, da podigne koeficijente za radnike. Ti koeficijenti su uistinu niski, znači radnik Čistoće, osnovna plaća 4800 kuna, s njom se ne može živjeti. Ti ljudi rade odgovoran posao i sasvim je socijal darvinistički i, da kažem, čak i socijal patološki da čujemo u javnosti ocjene da su to ljudi koji imaju nisku stručnu spremu, pa zašto su zaslužili više od 4800 kuna, pa zato što sa 4800 kuna zapravo živiš i radiš u siromaštvu. I nije to ili, jel, ne znam, liječnici i zdravstveni radnici moraju imati veću plaću, a oni ne moraju. To nije izbor. Znači, neće radnicima Čistoće biti bolje ako nekom drugom bude lošije i obrnuto. To nisu spojene posude. Znači, to je potpuno iščešen način promišljanja radničkih prava. Znači, trebali su i liječnici podržati radnike Čistoće i radnici Čistoće liječnike i tu društvenu radničku solidarnost stvarno trebamo poticati. Mislim da su sad opet i javnosti usmjerena to da kaže da su radnici nešto prisilno dobili. Mislim da tu stvarno nema prostora za to. Ta vlast je otpustila 700 radnika iz holdinga pod opravdanjem da će upravo ove operativne radnike poboljšati njihov status, povećati njihov broj, da nema dovoljno radnika u Čistoći, vozača tramvaja i tako dalje. A onda smo došli do toga da se te operativne radnike nije nagradilo. Je li po vama ta
politika u holdingu ili politika Možemo u Zagrebu lijeva ili možda liberalna? Pa to je definitivno, mislim, sada gledajući liberalna politika. Nažalost, oni su vjerojatno i zbog čisto operativne podkapacitiranosti s ljudima koji su takozvani stručnjaci u svoje nadzorne odbore, upravne odbore uključili veliki dio onih koji zapravo nemaju nikakve lijeve svjetonazore. I zato je naš stav u Radničkoj fronti sasvim suprotan ono nekog općem mišljenju da treba zaposliti stručnjake, zato što nema nezavisnih stručnjaka. Znači, nezavisni stručnjak koji misli da treba otpustiti 700 radnika bez ikakve sistematizacije je sasvim jasno politički opredijeljen stručnjak. On nije nezavisni stručnjak. Gospođo Pejović, evo, hvala vam na gostovanju. Sad požurite u Sabor za pola sata glasanja. Hvala vam.